Nije lako naći dobre i vrijedne radnike, kaže ugostitelj Aris Balić, pogotovo na sjeveru, koji je poznat po odlasku omladine u inostranstvo. Nažalost, odlaze. Kako je, šta je, kako je vrijeme, odlaze. Dosta toga odlaze. Zadnji 2-3 godine, samo iz ovoga sela Vusanje, najmanje 10 momaka je otišlo u inostranstvo. A možda zamišljaš kako je već u Gusinju. Kad, koliko ima možda 80 kuća koje živi zimi ovdje, otišlo je 10 momaka, žalostno. To je žalostno, ali šta će, gdje smo, tu smo. Ipak ima i oni koji planiraju da ostanu. Jedan od njih je Igrane Tulja i student građevine koji preko ljeta radi da bi sakupio novac za studije. Ja sam počeo ovdje da radim od 17 godina kad sam imao. Bio sam u srednju školu, pa počeo sam da radim ovdje. Pa ovdje radim ovo 5 godina, pa sad sam, evo 3 godina studiram u Prištinu, inženjer za građevinu. Pa ovdje sad radim samo letos. Slično kao Granet razmišlja i njegov kolega Besa Ljuljaj. Studiram u fakultetu u Prištinu, AAB, prvi godinu sad i to. Preko ljeta si ovdje i koliko je teško raditi ovdje? Radim ovdje 2 godina, 2 i nešto. I ovdje sam živio ovdje, u Vosanje živim. Kakav je život ovdje konkretno za mlade ovdje u Gusinju? Dobro je, dobro. A zašto onda mladi odlaze kad je dobro? Alac, ne razumijem baš dobro. Za razliku od svojih vršnjaka, Granet nema puno vremena da uživa u čarima studentskog života. Red, rad i disciplina, moto je koji slijedio 17. godine kada je počeo samostalno zarađivati novac. Ne izlazim baš puno, znaš. Pa samo radim i učim, pa nekad kad imam vrijeme da učim, kad samo moram, sjedim i spavam, moram i to sve, ne izlazimo se. Koliko je težak studentski život u suštini? Koliko je teško uskladiti? Da li uspiješ da zaradiš nešto tokom ljeta? Bogom je sad kad studiram tamo ne radim, samo to učim i to što radim. Ovdje radim samo letos, kad završam tamo ono, za ispit i to. Letos počnem ovdje, pa posto sad u september moram opet da idem tamo jer imam ispit i ovo. Sad... Je li se šta zaradilo novca? Je li se šta zaradilo novca? Pa dobro je, nije loše. Ugostitelj Adi se razumije zašto omladina odlazi u inostranstvo, stoga ima i poruku za njih. Imam poruku. Radi, bori se, ali ne ođe. To je moja poruka. Radi, bori se, ali ne ođe. Jes, nek se smije Boban, ali on će da pristane da sam u pravu. Jer ja 15 godina se bavim ugostiteljstvu. A zašto vi niste pošli? Zašto? Stani još ovu godinu. Stani još ovu, ali tu smo gdje smo sad. Nemate namjeru da idete? Išao sam u Americi 2-3 put sam bio, pogledao sam šta i kako, ali ne, ostao sam ovdje. I ostaću ovdje. Vječni sam Gusinjen. A drugima kažete da idu? A idu, jer ja sam napunio 35 godina i vidio sam kako i šta je. I prošao sam tamo i prošao sam ovdje, ali neka idu. Granac će se u septembru vratiti na fakultet nakon završetka studija u Gusinje gdje planira i da ostane.